Dobrodošli u projekt Art School. Ovo je glazbena vježba naziva Harmonija i melodija u kojoj ćemo pokazati kako možete upravljati svojim glasom i dahom sami ili u grupi uz pratnju glazbenih instrumenata poput klavira ili gitare. Također, artikulacijom glasova i usklađivanjem s drugima postaćete svjesni vlastitog tijela te ćete razvijati osjećaj za melodiju i ritam. Ova vježba sastoji se od 4 koraka. Započinje artikulacijom i s proizvodnjom glasova kako bismo bili svjesni vlastitog disanja i korištenja dijafragme. Sljedeći korak je dogovorena vokalizacija s drugim članovima grupe. U trećem koraku sudionici se harmoniziraju te u četvrtom koraku usklađuju cjelokupnu izvedbu. Sudjelovanjem u ovoj vježbi uočit ćete koliko je izazovno raditi s grupom ljudi te koliko je zahtjevno postići sklad i upravljati tjelesnom inteligencijom u interakciji s drugima. Suradnja s drugima u stvaranju zajedničkog ritmičkog sklada poboljšat će vašu sposobnost za rad s drugima i drugim kulturama. Za ovu vježbu potreban je glazbeni instrument. Osim toga, polaznici trebaju sjediti u krugu. Vježba se može odraditi na način da se postepeno prate 4 koraka koja su opisana u nastavku. Prvi korak je glas. Ovo je vježba za korištenje dijafragme na najbolji mogući način uz pomoć disanja. Kasnije će jedan polaznik pokušati iznijeti glazbenu notu i zadržati istu intonaciju nakon udaha. Ostali polaznici pridružit će se u istoj noti kako bi stvorili neku vrstu monodičnog zvuka. Tako će pauzu jedne osobe pratiti i ostali. Drugi korak je zajednička razina. Ova vježba u kojoj jedan polaznik pokušava iznijeti notu što je moguće bliže noti koju je proizveo instrument, a potom će ga slijediti drugi polaznik koji će se pokušati približiti njegovoj noti. Ovo se nastavlja dok svi polaznici ne probaju vježbu. To će vam pomoći da u jednom impulzivnom raspoloženju razvijete svijest o vlastitom vokalu koji radi s drugima i koji još uvijek nije postigao sklad. U trećem koraku, koji se naziva usklađivanje glasova, radite tehnikom na način da dodjeljujete notu svakom polazniku, tako da najviše 4 polaznika mogu otpjevati istu notu kako bi u konačnici formirali harmoniju. Na ovaj način možete se povezati sa svakim polaznikom tako što ćete ih osvijestiti da na temelju jedne specifične vježbe stvaraju cjelinu. Osjetit ćemo emocije koje su nastale unutar ove grupne vježbe te ćemo eksperimentirati s različitom atmosferom i percepcijom pojedine osobe i njegove različite note kako bismo napravili akord, veći ili manji, nastavljajući s drugima u grupi kako bismo zadržali istu notu. U posljednjem koraku, koji se zove ritam, melodija, ansambla i harmonija, u potpunosti ćemo implementirati prethodna 3 koraka, stvarajući melodije, harmonije, odnosno preklapajuće note, s ritmom koji stvara višerazinske veze. S obzirom na vještine polaznika, nastavnik može odabrati samo jednu ili više vježbi, a slobodan je da odradi ili ne odradi cijeli niz. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.